Novi Emil Frey Auto Centar Split. Uz Jeep Alfa Romeo i Fiat odnedavno bavi se i prodajom brenda Citroen. Radi se o programu osobnih i lakih gospodarstvenih vozila, zatim dodatne opreme, rezervnih dijelova rabljenih vozila te uslugama ovlaštenog servisa. Novi Emil Frey Auto Centar Split prostire se na 236 metara četvornih salonskog te 1126 metara servisnog prostora. Krenuli smo jednim novim putem u kojem smatramo da je multibrand jedna vrsta budućnosti kako bismo sve na jednoj lokaciji ponudili što više usluge našim klijentima. Ovom prigodom iskoristio priliku da pozovem sve naše sadašnje klijente i buduće klijente da posjete naš novi otvoreni salon, da isprobaju naše modele koje imamo i u testnim vozilima, probaju neke nove tehnologije u obliku hibridnih auta. Znači, imamo novi model C5X koji smo imali nedavno prezentaciju i najnoviji model koji je izašao po prvi puta u SUV klasi Alfa Romeo Tonale. S blizu 100 godina iskustva u automobilskoj industriji, grupa Emil Frey ostaje vjerna svom temeljnom načelu, te se fokusira na klijenta i njegove potrebe, što i danas karakterizira korporativnu kulturu i najvažniji je čimbenik uspjeha. Pa evo, upravo u ovom momentu imamo, znači, za naš novi C3 Aircross imamo popust od 14% i imamo na Alfa Romeo Tonale akciju sa leasing kućom, dvije rate su besplatne i obrada kredita nema naknade.